A odlično, kako je Ivan Hrcić spomenuo visinu plaća, mi ćemo onoj minimalnoj hrvatskoj plaći koja je zakonom propisana, a bit će nešto drugačije utvrđivanje njezine visine i to odmah sa 1. siječnja sljedeće godine. Ako neko može govoriti o tome, može žena koja je bila zamjenica, dakle, resornog ministra, bivša pomoćnica ministra rada Miranda Mrsića, gospođa Marina Kasunić-Perić, koja je stigla u naš studio. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan i hvala na pozivu. Bavili ste se upravo ovim što sam rekla, minimalnom plaćom u Republici Hrvatskoj. Poslali ste jedan zanimljiv dopis, odnosno rad, u kojem kažete da, dakle, novi zakon koji vlada predlaže, koji bi, kao što sam rekla, trebao stupiti na snagu sa 1. siječnja, nije dobar, prije svega, dakle, po utvrđivanju određenih parametara. Idemo redom. Kojih? Pa tih parametara ima jako puno. I ono, kao što ste rekli na samom početku, ja doista pratim tu minimalnu plaću još od 2008. godine, kada je pod pritiskom velikog tadašnjeg sindikalnog prosvjeda, koji se eto u javnosti zaboravio, bilo je tada na trgu nekakvih 70.000 ljudi. Uh-huh. I osnovni zahtjev tih ljudi je bio upravo minimalna plaća i pod pritiskom toga prosvjeda tadašnja Sanaderova vlada je donijela zakon o minimalnoj plaći i da tada tog prosvjeda nije bilo, čini mi se da mi dan danas o tom zakonu ne bi razgovarali. I praktički te 2008. godine ja pratim što se sa minimalnom plaćom zbiva. U vrijeme kad sam ja bila u ministarstvu, minimalna plaća je bila jedna od mjera gdje smo mi doista pokušali da politiku plaće u Hrvatskoj uredimo. E sad, što se tiče samog zakona o minimalnoj plaći, pokazalo se u ovom proteklom razdoblju ono doista ima dosta manjkavosti i ono što sam ja osobno očekivala da će se sada, s obzirom evo da ministarstvo kreće u izradu novog zakona, masa tih manjkavosti popraviti. Uh-huh. Međutim, s obzirom na to da evo da je javna rasprava zaključena, da je ministarstvo već pripremilo gotov nacrt toga prijedloga zakona. Samo ću vas malo prekinuti. Uh-huh. Nekako mi se čini da ministar Pavić, dakle resorni ministar sada, rada sve pripremi pa onda zove interesnu skupinu da zapravo komentira njegove prijedloge kad je već doslovno sve gotovo. Jel vam se tako čini? Pa koliko je meni poznato, jedan sastanak je bio sa socijalnim partnerima. Nikakvog napretka po tom pitanju nema. Nekakve ključne zamjerke samog zakona jesu u samoj definiciji minimalne plaće, ali činjenica jest da sam taj zakon apsolutno neće popraviti taj sustav. Taj sustav bi trebao biti i jasan i transparentan i naravno nepolitiziran. Ono što ćemo mi vrlo uskoro sada vidjeti, s obzirom evo da bi trebala ići vrlo uskoro i ta nova uredba koja bi trebala utvrditi visinu minimalne plaće, čini mi se po starom zakonu, mm-hmm. da će se sada rasplamsati tenzije i sada ćete vjerojatno vidjeti i od strane naših političkih elita, ali isto tako interesnih skupina na tezanje koliko će se ta plaća minimalna iznositi iduće godine i zapravo mi se svake godine dovodimo u poziciju da naprosto uvijek licitiramo sa tim iznosima. Koliko bi ona prema ovom trebala biti? Znači, kolika bi trebala okvirno barem biti minimalna plaća u Hrvatskoj? Pa ja se ne znam da li se sad uopće mogu referirati na neke sindikalne prijedloge, ali evo, s obzirom evo da sam radila i na prijedlogu zakona koji je SDP bio prošle mm-hmm. godine uputio u proceduru, nekakva moja osobna procjena je bila da bi trebalo doista propisati određeno prijelazno razdoblje i da bi trebalo propisati postotke kako će ta minimalna plaća rasti. Mm-hmm. Naravno, mi uvijek se nalazimo u situaciji da procijenimo da li je ona dovoljno visoka za onog radnika koji je prima. Naravno, ona nikad nije dovoljno visoka i naravno uvijek smo u raspravi da li će ona izazvati probleme za poslodavce koji će morati tu minimalnu plaću isplaćivati. I evo, prošle godine je isto bila takva jedna rasprava i zapravo ministarstvo je izašlo sa jednom mjerom gdje, evo, na moje iznenađenje, ministarstvo sad samo priznaje da ta mjera apsolutno nije izazvala određene učinke koje su oni zahtijevali, iako je evo tadašnja i stručna interesna javnost upozoravala ministarstvo da takva mjera neće biti dobra. Prije svega iz razloga što će ona izazvati ogromne nepravde. Evo, ja sam isto tako svjedočila činjenici da naprosto, evo, s obzirom da su pojedini poslodavci, a mogli su samo tu mjeru koristiti poslodavci koji su u proteklih 12 mjeseci isplaćivali tu minimalnu plaću, naprosto da bi oni uopće konkurirali za tu mjeru, oni naprosto nisu bili u poziciji, niti su to željeli dizati radnicima minimalnu plaću, odnosno podizati plaće. I naprosto što se događalo, onaj jedan kontraefekt, a to je da, da bi oni konkurirali za tu mjeru, plaću nisu dizali, ali su pod pritiskom
pritiskom odlaska radnika i velike fluktuacije radnika među samima sobom, pogotovo one stručnih radnika, tražili nekakve mehanizme da takve mjere zadrže, znači te poticajne koje im je država davala, a s druge strane da radnicima dižu plaću i to su radili kroz one neoporezive iznose. I dakle, gubili su i radnici, jer im to naravno nije ulazilo u njihov sustav socijalnog osiguranja. Dakle, gubila je država jer se na to nije plaćao porez, a naravno očito su jedino na tome dobivali poslodavci. I sada upravo ta mjera koju je ministarstvo tada zagovaralo, unatoč kažem protivljenju mnogih, evo sad se pokazala da je kao takva neučinkovita. Ali ide u korist poslodavcima. Ide u korist poslodavcima. Ja jedino sada iz toga mogu zaključiti da minimalna plaća koja je tada bila utvrđena, dakle ona je sad 3.439 kuna bruto, čini mi se, da ona naprosto očito nije toliki veliki problem za poslodavce da ju isplaćuju. Ali očito za neke je, jer postoje slučajevi gdje se ljudima ne isplaćuju čak ni te minimalne plaće. Pogotovo u ruralnim krajevima. Imali, mislim konkretno znam neke primjere žena koje su zaposlene u trgovini, pogotovo u malim trgovačkim, ne lancima, nego osobnim trgovinama registriranim kao obrt. Dakle, ima li sankcija za te poslodavce koji zakonom utvrđenu minimalnu plaću odluče se to ne isplatiti, jer očito ili ne zarađuju dovoljno ili nađu nekakav izlaz da minoriziraju zakonsku odluku? Naravno da ima. Sam zakon o minimalnoj plaći propisuje nadležnost Državnog inspektorata da kontrolira upravo te poslodavce koji tu minimalnu plaću ne isplaćuju. Ali ono što je nužno osigurati kroz taj zakon, to je ta jedna fleksibilnost za poslodavce. Sada evo imamo tu situaciju da je ta fleksibilnost osigurana samo za one poslodavce kod kojih djeluje sindikat. I oni naprosto mogu, dakle, kroz kolektivne ugovore umanjiti tu minimalnu plaću do 95% one koja je utvrđena, ali samo kroz kolektivni ugovor. Ta je mjera uvedena 2013. godine i ona se sada pokazala kao neučinkovita. I sad umjesto da ministarstvo osigura poslodavcima fleksibilnost, dakle ne samo tamo gdje djeluje sindikat, nego imate recimo niz poslodavaca gdje postoje predstavnici radnika u ulozi radničkih vijeća, sindikalni povjerenici, radnička vijeća, pa i sami radnici, i da onda osigura i tim poslodavcima da probaju sa svojim radnicima na toj jednoj partnerskoj osnovi dogovoriti, dakle, minimalnu plaću ispod one koja je utvrđena, naravno pod pretpostavkom da bi onda to doista ugrozilo radna mjesta. Ali sam zakon mora propisivati i uvjete i kriterije pod kojima je to dozvoljeno da ne bi onda došlo do zlouporaba. Međutim, takvih kriterija danas nema. I sad umjesto da mi doista da radimo na tom sustavu na način da oni doista koji jesu i koji žive na terenu, dakle i koji rade u svojoj firmi, da oni doista i utvrde da li će taj minimalac, ako se poveća za 20 ili 30 kuna ili 100 kuna, doista ugroziti radno mjesto nekog drugog radnika. Ja sam sigurna da niti jedan radnik, niti bilo koji radnički predstavnik ne bi tražio od poslodavca da isplaćuje minimalnu plaću koja je utvrđena, ako će to značiti gubitak egzistencije za radnika koji naprosto neće, koji će se pokazati kao višak ili kao veliki trošak poslodavcu. Dobro, ali činjenica je da smo mi poprilično još uvijek socijalna država, ali kad gledamo iz perspektive poslodavaca, ajdemo malo promotriti njihovu stranu. Imaju velika davanja doista za plaće s obzirom na visinu doprinosa kojim se određuju. Stalno zazivaju državu da smanji te doprinose na davanja. Prije svega govorimo o mirovinskom i o zdravstvenom osiguranju. Ali ima li možda primjera onih poslodavaca koji eto samo inicijativno kažu idem povećati tu minimalnu plaću, dakle kao što postoje sankcije za one koji je krše pa je ne isplaćuju, postoje li možda nekakvi benefiti za one koji se odluče sami podići tu minimalnu plaću jer smatraju da su im eto radnici privredili, pridonijeli tome da firma bolje posluje, da ima bolje financijske rezultate. Samih benefita po poslodavce nema, ali ono što je samom poslodavcu benefit je da ima radnika. I ono što se mi, evo doista ja osobno u svom radu suočavam, je upravo činjenica da poslodavci sad doista jesu u poziciji i oni to naprosto žele te plaće dizati, ali ono što recimo se mi susrećemo u svakodnevnoj praksi, da naprosto poslodavci nisu
oni koji poštuju zakon i koji doista žele isplaćivati sve sukladno zakonu, to ne mogu zbog visokih troškova, zato što im poslodavci drugi postaju nelojalna konkurencija. Mm-hmm. I sad umjesto da Hrvatska udruga poslodavaca, koji je primarni cilj trebao biti da pregovara sa sindikatima, mislim, mi vidimo da Hrvatska udruga poslodavaca naprosto bježi od kolektivnih ugovora. Umjesto da Hrvatska udruga poslodavaca proziva takve poslodavce koji jesu nelojalna konkurencija drugim poslodavcima zbog kojih ti pošteni poslodavci ne žele dizati svoje plaće, oni to naprosto ne čine. I mi doista sada jesmo ponovno u poziciji da raste rad na crno. Evo i sad kad sam dolazila u vaš studio, imala sam jedan razgovor sa taksistom koji mi je evo upravo to govorio, dakle evo ja radim, primam veliki dio plaće, dakle primam minimalac, ali primam značajni dio i na ruke. I to je ono što se sad vidi u praksi da se ponovno zbiva. I zapravo biti ministarstvo, čini mi se, prošle godine krenulo sa kampanjom Stop radu na crno, ali ja u javnosti apsolutno ne vidim ikakve učinke po tom pitanju. Tako da to nije sad samo pitanje minimalne plaće, to je općenito pitanje politike plaća koje u Hrvatskoj doista treba urediti. Međutim, čini mi se, evo, ako je suditi po ovom zakonu, da po tom pitanju neće doći do bilo kakvih iskoraka. Uh-huh. Idemo prije nego što krenemo malo oko tržišta rada, s obzirom da bili ste u ministarstvu pa ste svjedočili tim tektonskim poremećajima koji su nastupili zbog odlaska ljudi, zbog kvalitetne radne snage i one visoko kvalificirane i one srednje stručne spreme, prije svega u inozemstvo, ne samo zbog plaća, nego upravo zbog ovih uvjeta koje ste pobrojali. Idemo samo reći što minimalna plaća od 1.1. dakle sljedeće godine uključuje, a što ne? Ja doista ne znam što će ona, ako se donese taj novi zakon, što će ona uključivati. Ono što je bio jedan korak naprijed zakonom iz 2017, sad izmjenama zakona 2017. godine, a to je da u minimalnu plaću nisu ulazili dodaci koje radnici imaju za noćni rad, koji imaju za rad blagdanom i neradnim danima. I prekovremeni rad, što zapravo po sebi nema niti smisla, jer onako zakon propisuje da je to plaća za puno radno vrijeme. Dakle, prekovremeni bi bilo logično da u to ulazi. Međutim, ono što je i čak i moja nekakva osobna zamjerka u cijeloj toj priči, da mi imamo i pravilnike o radu i kolektivne ugovore koji osim tih dodataka, dakle, propisuju niz nekih drugih dodataka, recimo rad na visini, bilo koji drugi otežani uvjeti rada, i onda će se, dakle, doći u situaciju da radnik koji radi u nekakvim standardnim uvjetima, dakle, prima minimalnu plaću, a onaj radnik koji ima te neke otežane uvjete, on će primiti isti iznos plaće zato što mu zakon neće priznati da mu se ti dodaci još na plaću uračunaju. To je jedna nepravda što se toga tiče. Tako da, ono što će sada slijediti, ja pretpostavljam da će se po tom zakonu koji sada postoji morati donijeti uredba koja će utvrditi visinu minimalne plaće za 2019. godinu. Po meni se to čini dosta prekasno. Evo sad je već 11. mjesec, poslodavci bi se isto tako trebali pripremiti. Ljudi bi doista morali znati koji će taj iznos minimalne plaće biti. A pretpostavljam da će se onda, dakle, do kraja godine donijeti taj novi zakon i onda opet, evo, ulazimo u jednu situaciju gdje ćemo se opet sada natezati koliki će taj iznos minimalne plaće biti. Mi još dan danas ne znamo, niti znamo uopće koji će se kriteriji uzeti pri tome u obzir. To sam htjela pitati. Znači, kod nas je kalendarska godina se poklapa sa financijskom godinom. Koji se parametri uzimaju pri određivanju te minimalne plaće? Znači, mislim prije svega na to da, evo, idemo sad jezikom da nas svi razumiju. Dakle, otišlo je gorivo gore. Svjedočimo svakodnevnom poskupljenjem lančana, onda ide reakcija, pa poskupljuje struja, pa ne poskupljuje struja. Pa, dakle, činjenica jest da ne možete vi na početku godine odrediti jednu minimalnu plaću, ako rastu životni troškovi, potrebno je redefinirati kroz godinu. Dakle, prvo, koji parametri ulaze da bi je izračunali? Drugo, mijenja li se ona kroz godinu, odnosno radi li ministarstvo dovoljno na tome da izmjeni? Pa ja bih rekla ovako, ne uzimaju se niti onaj jedan parametar koji bi doista treba. Prije svega bi to trebala, po meni, biti inflacija ili rast troškova života. Ali ona sindikalna košarica, nije li tako, o kojoj svi uvijek pričamo, što znači košarica, koliko košta kod nas, koliko košta u susjednim zemljama gdje su cijene značajno niže. I ne samo to, nego je ono što ste i sami zamijetili, dakle, tijekom godine pada udio minimalne plaće u prosječnoj plaći i ona doista, evo, kad ju ministarstvo utvrdi svojom uredbom, zadnji puta je, dakle, iznosila nekih 42,9
5% čini mi se. Uh-huh. Međutim, kako je bio dakle, taj pritisak na rast plaća, tako s vremenom dakle, ta prosječna plaća raste, a udio minimalne plaće uopće pada. Uh-huh. I naprosto dakle, ono što i ovaj zakon isto tako ne propisuje jednu vrstu indeksacije, tako da se taj udio minimalne plaće zadrži tijekom cijele kalendarske godine i da on ne pada. I doista dakle, onda uvijek se krajem godine nalazimo u situaciji da uvijek moramo iz početka razgovarati o tome koliki će taj udio minimalne plaće biti. Tako da zapravo s jedne strane i ima smisla taj sindikalni prijedlog da se onda, i što je bio i prijedlog i SDP-a prošle godine, da se unaprijed utvrdi postotak rasta te minimalne plaće, ali naravno da one, s one druge strane bi trebalo isto tako voditi računa o tome da se unaprijed procijeni kakav će to učinak na poslodavce imati i da se sa određenom kontramjerom, ne na način kao što to sad radi ministarstvo sa potporama za očuvanje radnih mjesta, uh-huh. jer to su kratkoročne uh-huh. mjere, nego naprosto da ih se onda rastereti i naravno da ih se onda i suzbije ta nelojalna konkurencija koju oni doista imaju. Dakle, iz te strane bi onda trebalo tražiti te uravnotežene politike, a ne samo fokus stavljati na jednu stvar, kao što je to recimo da taj rast minimalne plaće. Uh-huh. Osim minimalne, obično nam je pokazatelj u kakvom smo stanju što se financija tiče prosječna plaća uh-huh. u Republici Hrvatskoj. Vidjeli smo sada da ona prešla 7000 kuna, no možemo li reći da zapravo grad Zagreb i razvijeni dijelovi Hrvatske od sjeverne Hrvatske, pa čak i mora s obzirom na turističku sezonu, zamjetno dižu prosjeku za cijelu zemlju, što je daleko od očekivanja, jer malo čas smo spomenuli koliki je broj ljudi koji primaju mm-hmm. minimalnu, pa i oni koji primaju čak manje od zakonski propisane minimalne plaće. Točno, da. Dakle, ove malo bogatije regije, ako ih se tako može nazvati, one doista taj prosjek i dižu. I ono što je po meni recimo čak i sramotno da uvijek se razgovara o visini plaće, ali zapravo u biti nitko ne razgovara o temi, a to je siromaštvo zaposlenih. Uh-huh. I doista, dakle, ima jako puno radnika koji jesu u toj kategoriji koji primaju minimalnu plaću, ali koje možda drugi bračni drug ne radi, koji imaju djecu i naprosto, dakle, ti radnici ne mogu preživjeti sa tom minimalnom plaćom, posebice ako je to jedna jedina plaća. Tako da, dakle, mnoge države su se počele baviti tom temom. Nažalost, Hrvatska se time ne bavi. Mi se, dakle, bavimo rodiljnim naknadama, bavimo se dječjim doplacima, a zapravo u biti izuzimamo cijelu ovu kategoriju ljudi koji rade, a koji doista jesu siromašni. Uh-huh. I apsolutno se dakle toj temi ne posvećuje dovoljna pažnja. Kažem, posebice još ako su i djeca tu uključena i to je onda praktički onaj faktor koji se multiplicira, doista se postavlja pitanje dakle i ta djeca kako će šanse onda u životu imati i po pitanju kad je i obrazovanje i dalje snalaženje u životu. Tako da je to dosta kompleksno pitanje. Dobar ste uvod napravili, dakle brinemo se o rodiljnim naknadama i o tome kako pomoći kada se dijete rodi, ali onda kada dijete malo stasa, onda dolazi troškove vrtića, škola da. I dalje, o tome više niko čini mi se ne brine, iako su svima puna usta demografije, demografskih mjera, kako zadržati, kako spriječiti odlazak. Pa se evo, zadržimo na tržištu radne snage. Spomenuli ste jednu zanimljivu stvar, dakle čovjek recimo prima minimalnu plaću, supruga mu ne radi, naravno da će on potražiti svoju budućnost izvan Republike Hrvatske i onda mi dolazimo do toga da nam je tržište rada stravično poremećeno mm-hmm. zapravo. Mi određenih zanimanja gotovo da više i nemamo, pogotovo ako uzmemo u obzir srednju stručnu spremu, strukovne škole, strukovne onda izobrazbe koje nam fale, dakle pronaći majstora za nekakve popravke u kućanstvu postaje nemoguća misija. Mm-hmm. Je, to je točno, to ste u pravu i spomenula sam da posebno dakle, kad je riječ o pojedinim stručnim kategorijama ljudi, dakle stručnjacima koji jesu stručnjaci u svojim zanimanjima, iako oni nisu možda čak i visoko kvalificirana radna snaga, dakle naprosto ljudi odlaze, ali ne samo to što sam već i spomenula, dakle oni praktički fluktuiraju među poslodavcima i naprosto za možda nekakav 500, 200 ili 300 kuna odlaze drugom poslodavcu, iako može kod tog drugog, što naravno će dobiti na crno veći taj iznos plaće, iako možda uvjeti rada kod tog poslodavca su puno gori nego kod onoga koji to doista poštuje sve te odredbe. Tako da, od zakonske odredbe. Tako da, s te strane, da
doista ste u pravu, dakle nije samo pitanje odlaska, nego je pitanje općenito, dakle tog cijelog tržišta rada koji se u Hrvatskoj naprosto nama pred očima urušava. Sada poslodavci kažu da će rješenje pronaći zapravo uvozom radne snage, tražili su iz pojedinih sektora, prije svega recimo prometnog, povećanje kvoti za uvoz radno sposobnog stanovništva, odnosno struke koja nedostaje, ali jedno specifično pitanje za vas, Hrvatski zavod za zapošljavanje pokrenut će čak i mjere kako bismo moguće migrante zaposlili koji žele ostati u Hrvatskoj, koji su zatražili azil. Mislite da njima možemo djelimično regulirati to tržište rada? Kako vidite njih kao buduću radnu snagu moguću u Hrvatskoj? Pa ja vjerujem da među tim migrantima ima doista i onih radnika koji bi doista željeli raditi u Hrvatskoj. Dobro je da se ide sa mjerama, da se onda dakle, te ljude integrira u naše cjelokupno društvo i praktički kad čovjek počinje raditi, to je jedna vrlo dobra integracijska mjera. Ono što će u svakom slučaju trebati voditi računa da naprosto dakle, ti ljudi sad ne budu negdje izvan fokusa i da naprosto dakle, oni ne budu oni koji će tamo biti negdje sa strane, dakle i kojima se neće voditi računa, jer oni doista sad jesu u toj poziciji da naprosto prihvaćaju apsolutno sve uvjete samo da uđu na tržište rada. Međutim, mi doista imamo čak i naših ljudi koji eto su nezaposleni, sve ih je manje i manje zato što odlaze. Tako da naravno s te strane pozdravljam tu mjeru Zavoda za zapošljavanje da te ljude integrira, međutim doista se mora onda voditi računa da se onda i nadzire njihov rad, da doista dakle ne bi došlo do nekakvih poremećaja u redu, dakle njih nema nešto previše, ali u svakom slučaju oni mogu slati jednu lošu poruku ako uvjeti rada njihovi nisu odgovarajući. Tako da s te strane, dakle, što ste spomenuli, da, poslodavci uvijek traže određene kvote, te kvote ostaju nažalost nepopunjene, upravo iz razloga što uvjeti rada kod naših poslodavaca nisu zadovoljavajući. Dakle, evo, i to je i prekomjerno radno vrijeme i neisplata plaća, dakle, što vidimo evo i sad sa Uljanikom, dakle, to je zaštita na radu, naravno kad čovjek strada onda uvijek postane i ona aktualna, tako da dakle, na masu stvari doista treba raditi, ali prije svega je država ta koja je odgovorna da mora stvarati uvjete da se onda razvija taj dijalog između i radnika i poslodavaca dolje na terenu, jer upravo su oni ti koji najbolje mogu onda prilagoditi te uvjete svojim potrebama i uvjetima. Dakle, azilante koji su podnijeli zahtjeve mogu se pronaći na hrvatskom tržištu rada, a među njima vidjeli smo ima i dosta obrazovanog kadra poput liječnika i slično koji eventualno žele ostati u Hrvatskoj. Pa ja vjerujem da će se među njima i naći oni da koji će se moći integrirati kod nas. I evo, prije nego završimo razgovor, samo još jedno kratko pitanje. Bili ste uz Miranda Mrsića, bili ste njegova pomoćnica u ministarstvu. Imate li političkih ambicija? Mrsić je eto osnovao novu stranku Demokrati. Doduše ja i gospodin Mrsić jesmo razgovarali i o takvim opcijama, međutim ja se u njegovoj opciji naprosto nisam pronašla. Eto, ja osobno nekako sam idealista po svom uvjerenju, tako da s te strane za sada apsolutno ne i niti sam uopće željela ikad se politički angažirati. Evo, nastojim maksimalno svojim znanjem doprinijeti da evo, naše društvo bude bolje. Struka ispred politike. Struka ispred politike. Hvala vama.